I dobar vam dan, dragi moji učenici. Dobrodošli u još jednu TV školu. Sada, kada se već poznajemo poprilično dobro, ja znam da ste se vi sinoć dobro naspavali, jutro zdravo doručkovali, a što znači da možemo početi sa radom. Za početak, ja ću vama pričati priču o jednoj baki, a vaš zadatak jeste da radite isto što i baka u mojoj priči. Pažljivo slušajte. Baka je spavala. Zazvonio je alarm i baka se probudila. Sjela je na krevet. Protegnula se jako. Osjeti baka da su joj se uklještila leđa. Stoga ona pođe u svojoj sobi do slobodnog prostora kako bi malo vježbala. Za početak baka je trčala u mjesto. Trčala je laganim korakom, a potom sve brže, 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 brže i trči baka, trči, trči i stane. Potom baka odluči provježbati svoj vrat. Zato ona napravi nekoliko krugova u jednom smjeru glavom, a potom nekoliko krugova u drugom smjeru glavom. Zatim pređe na ramena. Ponovo baka kruži, pravi pune krugove ramenima i naprijed i nazad i već se osjeća dosta bolje. Zatim baka širom ispruži svoje ruke i šakama odluči raditi kružne pokrete, dakle samo šakama. Sada se baka osjećala još bolje, tek je poželjela nastaviti sa vježbama. Primi baka koljena rukama i odluči koljenima praviti krugove. Prvo krugove prema van, a potom krugove prema unutra. I baka se već osjeća poprilično dobro, ali joj kukovi nisu u najboljoj formi. Stoga baka krene vježbati kukovima desno-lijevo. Desno-lijevo, desno-lijevo. Lijevo, a zatim je sve više i više ubrzavala. E, sada se baka već osjećala odlično. Stoga ona odluči svojim ručnim prstima dohvatiti prste na stopalima. Nije joj bilo lako, ali baka se nije predavala. Trudila se baka i uspjela. Dohvatila je prste, ruku, prste stopala, ručnim prstima. Baka je sada već bila zadovoljna i ponosna sa sobom, pa je duboko udahnula. Nakon toga, kada se već osjećala sasvim dobro, baka je legla na pod i napravila čak 5 sklekova. I idemo. 1, 2, 3, 4, 5. Bravo za baku, a bravo i za vas. Tada je baka ponovo odihnula. Znala je da je spremna za današnji dan. Stoga ona krene za svoj radni sto kako bi planirala svoje dnevne obaveze. I dok baka planira svoje dnevne aktivnosti, planirajmo i mi svoje. Ja sam za danas isplanirala sadržaje moje okoline, a bavit ćemo se temom čovjek. No krenimo iz početka, od onog što već svi znamo. Što je to priroda? Slobodno mi odgovarajte na glas. Da, priroda je sve što nas okružuje. Što sačinjava prirodu? Nju sačinjava živa i neživa priroda. A koga sve ubrajamo u živu prirodu, odnosno bića? To su ljudi, biljke i životinje. Mi ćemo se danas baviti temom čovjek, a na nekim od narednih časova i ostalim živim bićima. Razmislimo sada malo o tome šta je to što čovjeka čini posebnim. Kakvo je to biće? Kažemo da je čovjek prirodno, misaono i društveno biće. Zašto je misaono biće? Šta to čovjek može? Čovjek može misliti. A ako misli, to onda znači i da čovjek može
raditi, a ako radi, onda proizvodi. I tako mi imamo proizvode koje koristimo u svojoj svakodnevnici. Kažemo i da je čovjek društveno biće. A zašto to kažemo? Zato što čovjeku trebaju drugi ljudi da bi mogao živjeti. Šta sve čovjek može? Može sve. A šta sve? Može, na primjer, govoriti. Šta možemo zahvaljujući govoru? Možemo komunicirati jedni sa drugima. Možemo iznijeti svoje razmišljanja ili svoje osjećaje. Možemo izraziti nekome pohvalu ili zahvalu. Dakle, možemo puno toga. Šta još čovjeka čini posebnim? On ima osjećaje. Zato je važno da pazimo kako postupamo jedni sa drugima. Jer svi ljudi imaju osjećaje. Pogledajmo sada kako izgleda čovjekovo tijelo. Koji su to dijelovi čovjekovog tijela? Aha, ja ovdje imam sliku djevojčice. Da li je ovo potpuna slika? Naravno da nije. To su tek osnovni dijelovi čovjekovog tijela. Evo, pogledajmo. Dakle, osnovni dijelovi čovjekovog tijela su glava, trup i udovi. Gledajmo sada dalje. Šta nam fali na nogama, a šta na rukama? Sad smo već dobili kompletniju sliku. Na nogama smo dobili stopala, a na rukama smo dobili šake. Koliko prstiju imaš na svojim rukama? U slučaju da nisi siguran, brzo ih izbroj. Da li je sada moja slika potpuna? Ne, još uvijek ne. Gledajmo dalje. Fokusirajmo se na glavu. Aha, šta je moja djevojčica dobila? Dobila je uši. Čemu služe uši? To svi već znamo. Uši služe da slušamo. Idemo dalje. Sada smo dobili oči. Čemu služe oči? Oči služe da gledamo. Zahvaljujući očima, mi vidimo svijet oko sebe. Idemo dalje. Sada vidimo usta. Zahvaljujući ustima, mi možemo govoriti. I imamo nos. Svi znamo čemu služi nos. Da li je sada moja slika potpuna? Još uvijek ne. A sada? Sada je to već potpuna slika. Ja sam za čovjeka odabrala danas da nacrtam djevojčicu. Dala sam joj ime Nora jer me podsjeća na jednu divnu djevojčicu Noru. Sada za vas zadatak. Prepišite lekciju u svoje teke. A ona glasi, dakle, naslov nam je čovjek. Čovjek je prirodno, misaono i društveno biće. On misli, govori, radi, proizvodi i osjeća. Svi ljudi imaju osjećaje i to trebamo poštovati. Izvolite prepisati.
Aha, izvinjavam se. Sada kad, sada kad ste prepisali svoju lekciju, preostalo je još da vam zadam domaću zadaću. A ona glasi da u teci ispod lekcije i vi nacrtate čovjeka. To može biti dječak ili djevojčica ili pak neka odrasla muška ili ženska osoba. Također svom čovjeku možete dati i ime ili ga čak i opisati. Osim tog zadatka, ukoliko imate radne sveske, pronađite stranicu sa zadanim naslovom i riješite zadatke. Ostajte mi dobro do sutra, a kada ponovo uplovljavamo u svijet matematike. Svako dobro želim. Thank you.